U početku bijaše riječ. Ovim riječima kršćani počinju objašnjavati postanak Boga, a onda i svega ostalog. Mi možemo samo sa svoje tačke gledišta i svog stupnja razvoja zamišljati kako je izgledao sam početak, a niti zamisliti ne možemo kako je izgledalo to nešto prije stvaranja. Jako komplicirano, zar ne? No držat ćemo se sadašnjeg stanja i promatranja onoga što možemo vidjeti, osjetiti i čuti. Dakle, u Bibliji piše da je u početku bila samo riječ. Riječ je vjetar, rekli bi stari ljudi u mom kraju. Riječ je nematerijalna, mi kažemo zvuk, no da li je tomu tako? Pa i ne baš. Sve je frekvencija, rekao bi naš čuveni naučnik Nikola Tesla. Da, ali frekvencija je elektricitet, a mi znamo da i atomi imaju težinu, nije li tako? Pa eto, onda početak i nije bio baš nematerijalan. Kako se tvrdi. Drugo objašnjenje je da je sve ovo iluzija u kojoj se mi svi samo referiramo svojim sustavom vrijednosti. Komplicirano, zar ne? Tako je i sa dimenzijama, vrlo složeno za objasniti, jer kako kaže, mislim Albert Einstein, lakše je razbiti atom nego predrasude. Ako za prvu dimenziju uzmemo samo tačku, e onda morate shvatiti da i tačka ima dimenziju, i to sve tri. Znači, čim je vidite, možete je mjeriti, a ona je pretpostavljam sferičnog oblika, to jeste ima opseg, a svako tijelo ima i neku debljinu, jer eto, ne bi je percepirali u našem pojavnom svijetu. Pa onda dolazimo do toga da prostor miješamo sa nečim što ne znamo kako izgleda, nego samo pretpostavljamo svijet astrala. I tu je dubioza, jer ako smatramo da je to svijet u koji idemo poslije smrti, onda moramo znati da je on već određen našim poimanjem dimenzija, samo što gustoća nije ista. Nismo na istoj frekvenciji, pa ne možemo našim osjetilima percipirati, a ni opipati, jer su različite brzine kretanja njihovih i naših atoma. Vratimo se na riječ. Shvatili smo da svemir nije prazan, nego da postoji neka materija koja omogućava radio valovima da prenesu ton do nekog satelita u svemiru. No što je sa nama? Držimo se činjenice da riječ stvara, jer piše tako u Bibliji i kaže dalje, i riječ postade Bogom. Da, tako piše. Za nas je to dokaz da je bio prelazak iz nematerijalnog u materijalni oblik postojanja. Piše dalje da se Bogu to svidjelo, pa se sada postavlja pitanje da li je i sam Bog materijalan. A drugo pitanje, može li svemir iz nekog neotkrivenog nepostojanja iznjedriti novog Boga? Sve je po tom obrascu moguće, makar teoretski, zar ne? Kako mi pretvaramo riječi u pojmove i slike? Ne moramo gledati sagovornika, a čujemo riječi koje u glavi pretvaramo u ono što su nas učili da povezujemo uz određenu riječ.
Sistem nije savršen, morate priznati. Recimo, kažemo riječ Bog. Mnogi odmah zamisle čovjeka sa dugom kosom, dugom sjedom bradom i bijelom haljinom, ali neki pomisle na svemir, a treći možda na neku ženu ili mitsko biće. Vaš mozak je indoktriniran učenjem i spoznajama koje vam od malih nogu nude kao istinu i jedinu pravu vrijednost. Vi nemate druge opcije. Mali ste i nesposobni da se brinete za sebe, za razliku od ovoga svijeta na koji smo dovedeni od nekuda. Na primjer, ždrijebe, čim izađe iz utrobe svoje majke, već može stajati i trčati da spasi svoj život. Mi ne, mi smo ranjivi, ovisni o pomoći drugih. I u tom vremenu mi smo podložni manipulacijama svih interesnih skupina. I eto nas takvi kakvi smo sada. Svako istrčavanje van tih okvira interesne skupine kažnjavaju na razne načine, a to ste osjetili na svojoj koži mnogo puta. Vratimo se ponovo moći riječi za koju smo dokazali da je oblik materije. Riječ stvara, moćna je, može materializirati stvari. Svi ste gledali filmove, razne, ljubavni filmovi znaju izazvati emocije. Ne mora biti film, može i ljubavna pjesma, suze, tugu, sjetu. A da li vas je netko dodirnuo? Ne, nije. Materializirali ste riječi, tako je i sa strahom. Strah stvara jako lupanje srca i povećava vrijednost krvnog pritiska, a to može uticati na vaše zdravlje. Možete dobiti srčani udar, moždani udar, napad panike i to samo zato jer vas neko plaši, a u vašoj glavi usađen je program kroz obrazovanje koje vam nudi ovo društvo, a ono vas tjera upravo na te reakcije. Vidite kako je bitno šta i kome govorite. Kažu, lijepa riječ i zlatna vrata otvara. A ima i ona da riječ ubija jače od mača. Mi recimo puštamo glazbu ovisno od onoga što želimo da nas okružuje. Za sprovode tužu, veselja veselu, a za rat buka bubnjeva i treba sa jakim glasovima muškog zbora koji treba asocirati na zajedništvo i mnoštvo. Riječ je opasna. Riječi treba razumjeti i znati njima upravljati. Pazite šta govorite i komu govorite u svim prigodama, jer u početku bijaše riječ. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!